večer, poštovani gledatelji, počinje Dnevnik. Ostanite s nama, evo što izdvajamo. Postignut dogovor sindikata i vlade, od sutra je štrajk zaustavljen. Nastavnici i učitelji izborili su se za povećanje koeficijenata. U Otoku obilježena 28. obljetnica pogibije pilota Marka Živkovića i Mirka Vukušića, te padobranaca Ante Plazibata i Rade Grive, pripadnika prvog samostalnog zrakoplovnog voda Osijek. Sudionici tradicionalne humanitarne akcije Vukovaru za dar stigli u posjet Vukovaru i Vukovarsko-srijemskoj županiji i ove godine pomoć za najpotrebitije predali Vukovarskom Caritasu. Bojnik Ivan Grgić, dobitnik plakete grada Vukovara za najboljeg polaznika 27. naraštaja zapovjedno-stožerne škole Blago Zadro, nagradu koja mu je pripala, donirao peteročlanoj vukovarskoj obitelji Varga. Diljem Vukovarsko-srijemske županije upaljene prve svijeće na adventskim vijencima. Simboličan početak došašća naše kamere zabilježile u Vukovaru, Županji i Ivankovu. Nakon što su jučer pregovarali 7 sati, sindikati su s premijerom Plenkovićem danas poslije podne nastavile razgovor. Ni nakon jučerašnjeg sastanka, niti uoči današnjeg nastavka pregovora, sudionici nisu htjeli davati izjave medijima, pa se već taj potez protumačio kao mogućnost postizanja dogovora. Dala je to naslutiti i ministrica znanosti i obrazovanja, koja je uoči početka današnjeg sastanka kratko izjavila da su se učitelji i nastavnici očito izborili za povećanje koeficijenata i da djecu sutra očekuje u školama. A riječi ministrice Divjak potvrđene su nakon sastanka koji ovoga puta nije bio maratonski. Nastavnici i učitelji nakon najdugotrajnijeg štrajka u povijesti Hrvatske izborili su se za povećane koeficijente. Vladinu ponudu su prihvatili, na referendum neće izlaziti, a to znači da nastava započinje sutra. Koju ponudu su sindikati prihvatili, otkrio je premijer Andrej Plenković. Prvi korak je 3% povećanje koeficijenta od 1. prosinca. Drugo povećanje za 1% bit će 1. lipnja. Konačno dodatnih 2% bit će isplaćeno od 1. siječnja 2021. godine, rekao je Plenković. Dani koji su bili u štrajku bit će plaćeni, rekao je, dodavši da nadoknada nastave neće biti plaćena. Nakon 36 dana štrajka i dugotrajnih pregovora sindikata i vlade, dogovor je tako konačno postignut uz nadoknadu za ostajanje plaća za ostalim javnim službama od 6,11% koji smo razlomili u 3 koraka. Dogovorili smo i dodatke za plaće za nenastavno osoblje koje će imati jednake dodatke kao i nastavno osoblje kroz koeficijent 3+1+2. Rekao je predsjednik Nezavisnog sindikata zaposlenih u srednjim školama Branimir Mihalinec. Premijer kaže da je kompromis postignut kroz činjenicu koja se cijelo vrijeme zanemaruje. Ovo je vlada koja podiže plaće. Mirovine su se podigle, plaće u javnom i privatnom sektoru su se podigle. Vlada će sada za 23,1% povećati plaće u obrazovanju. Takvo povećanje plaća u mandatu jedne vlade je nešto što ne treba biti predmet osuđivanja, nego racionalnog razmišljanja je li vlada učinila iskorak prema sustavu obrazovanja. Ja mislim da je, rekao je Plenković. Dodao je da su prosvjetari plaćama nezadovoljni već 16 godina, a sadašnja je vlada pronašla način kako da problem riješi. U Otoku je danas održan komemorativni skup kojim je obilježena 28. obljetnica pogibije pilota Marka Živkovića i Mirka Vukušića, te padobranaca Ante Plazibata i Rade Grive, pripadnika prvog samostalnog zrakoplovnog voda Osijek. Život su izgubili tijekom ispunjavanja borbene zadaće. U noći između 1. i 2. prosinca ratne 91. nedaleko od Otoka, kada je njihov zrakoplov pogodila neprijateljska raketa. Do tada poljoprivrednim zrakoplovima uspješno su obavili brojne borbene, ali i humanitarne zadatke, s obzirom na to da su dostavljali i pomoć opkoljenim dijelovima Slavonije. Poginulim zrakoplovcima u čast brojne izaslanstva položila su vijence podnos središnjeg spomen obilježja, a nakon komemorativnog skupa u Otočkom domu kulture prikazan je dokumentarni film redatelja Stipe Majića Pipeta Ispod radara, posvećen samostalnom zrakoplovnom vodu Osijek i početku formiranja Hrvatskog ratnog zrakoplovstva. Za polaganje vijenca svečani korakom, stup, boj!
Cvijeće brojnih izaslanstava uz prelete iznad središnjeg otočkog spomen obilježja. U čast hrvatskim zrakoplovcima, pripadnicima prvog samostalnog zrakoplovnog voda Osijek, koji su svojim borbenim, ali i humanitarnim djelovanjem predstavljali uzdanicu hrvatskim snagama na tlu tijekom Domovinskog rata. Kroz njih slavimo sve koji su izginuli tijekom naše dugotrajne i mukotrpne povijesti. Piloti Marko Živković i Mirko Vukušić, te padobranci Ante Plazibat i Rade Griva život su izgubili izvršavajući jednu od brojnih borbenih zadaća u noći između 1. i 2. prosinca ratne 91. nedaleko od otoka, kada njihov zrakoplov pogodila neprijateljska raketa. Marko je bio u Beogradu malo manje od 10 godina i mogao je ostati u Beogradu. Bio je presretač, pilot. Bilo je njih 9 presretača, među njih 9 i on je bilo. Letio je ovdje na Cesni i na tako te manje zrakoplovne, a to ama nije. Ali kad se moralo, onda se vatalo za slamku, samo da se ostane živu i da se pomogne onim ljudima koji su bili dole. Komemorativnom skupu uz članove obitelji poginulih zrakoplovaca nazočili su mnogi suborci, građani izaslanstva Vukovarsko-srijemske županije i gradova Otoka, Vinkovaca i Vukovara, predstavnici državnog vrha te pripadnici vojske, policije i Hrvatskog ratnog zrakoplovstva. Nakon komemorativnog programa prikazan je i dokumentarni film Ispod radara posvećen samostalnom zrakoplovnom vodu Osijek začetnicima Hrvatskog ratnog zrakoplovstva. To su, ajmo reći, bili baš počeci nekakvi udarani su temelji Hrvatskog ratnog zrakoplovstva. A kao što na ovom filmu se kaže, puno toga je značilo našim dečkima dolje na zemlji. Kad su čuli da avion dolazi, da im pomažemo u borbenom djelovanju po neprijateljskim ciljevima i pogotovo pomoć u medicinskim potrepštinama bolnici Vukovarska. Kroz 50-minutni film koji je režirao Stipe Majić Pipe istaknut je značaj hrvatskih ratnih zrakoplovaca i u kontekstu rušenja morala srpske vojske. Do te mjere čak da su oni bez obzira na tako skromnu tehniku iz Srbije dovukli jedan cijeli raketni puk. 28. godinu njima u čast, ali i poginulim svim braniteljima otoka, dakle 27. poginulih branitelja i trojici civila, organiziramo ovu komemoraciju. Kao niti brojne hrvatske herojske ratne priče, niti ova ovjekovječena filmom, nažalost, nema sretan završetak, no ostaje budućim generacijama, a u spomen na nevjerojatne i malo poznate podvige hrabrih vladara hrvatskog ratnog neba. Na svom koncu, mjesto u prah, riječi, san, u svijest. U okviru 24. humanitarne akcije Vukovaru za dar u posjet Vukovaru stigli su hodočasnici iz Zadra, koje je tom prigodom primio zamjenik Vukovarsko-srijemskog župana Damir Barna, kao i zamjenik Vukovarskog gradonačelnika Marijan Pavliček. I ove je godine počasna predsjednica Hrvatske katoličke udruge medicinskih sestara i tehničara Zadar, časna sestra Melhiora Biošić, organizirala prikupljanje pomoći prije svega obiteljima u Vukovaru koje žive u socijalno teškim uvjetima, koju su u obliku hrane, higijenskih potrepština i novca uručili Caritasu. Već 24. godinu u Vukovar su stigli hodočasnici iz Zadra, čiji je dolazak i ovog puta organizirala počasna predsjednica Hrvatske katoličke udruge medicinskih sestara i tehničara Zadar, časna sestra Melhiora Biošić, u sklopu humanitarne akcije Vukovaru za dar. Ovo je nešto predivno, ja ne mogu opisati što to nama znači. Ovo nam nije teret, već radost. Pa evo, daj Bože da razveselimo što više obitelji i vama hvala što nas ovako dočekate. U humanitarnu akciju na poziv časne sestre Melhiore uključile su se osnovne škole, vrtići i brojni sponzori. Vrhunac se dogodio na Narodnom trgu u Zadru 30. listopada, gdje su nastupili brojni glazbenici i kudovi. Sudionike akcije primilo je županijsko izaslanstvo, a u Palaču Srijem hodočasnici su ušetali uz pjesmu.
Stanovnici Zadra i Zadarske županije ovom hvale vrijednom dugogodišnjom akcijom pomažu prije svega obiteljima u Vukovaru koje žive u materijalno teškim uvjetima, a donacije u obliku hrane, higijenskih potrepština i novca predaju se Vukovarskom Caritasu. Ove godine prikupljeno je 30.000 kuna. Evo i sama ova posjeta ovih ljudi iz Zadra govori da ne smijemo nikada zaboraviti one ljude koji su dali živote, čiju ljubav oni prikazuju prije svega prema tim ljudima i da gradimo bolju budućnost na osnovi naše slavne prošlosti. Dobro raspoloženje uz glazbu hodočasnici iz Zadra su nastavili u gradskoj vijećnici grada Vukovara gdje ih je primio zamjenik gradonačelnika. Zahvaljujući upravo njima još jedanput se pokazuje koliko grad Vukovar ima stvarno istinskih prijatelja diljem Lijepe naše, ne samo kada su nas tijekom Domovinskog rata smjestili i u gradu Zadru i diljem Jadranske obale, nego i sada u ovom mirnodopskom razdoblju. Vesele hodočasnike pozdravio je vukovarski gradonačelnik. Posjet gradskoj vukovarskoj vijećnici završio je usmenim dogovorom da će na jubilarnu 25. akciju Vukovaru za dar Vukovaru uzvratiti posjet Zadru. Dodajmo i to kako će hodočasnici u dva dana koliko traje posjet Vukovaru obići sva mjesta u gradu na kojima se nalaze spomen obilježja stradanja u Domovinskom ratu. U pripremama za najradosniji kršćanski blagdan važno je činiti dobra djela. Jedno takvo učinjeno je danas u Vukovaru. Bojnik Ivan Grgić, dobitnik plakete grada Vukovara za najboljeg polaznika 27. naraštaja zapovjedno-stožerne škole Blago Zadro za ostvarene izuzetne rezultate tijekom vojne izobrazbe te razvijanje zapovjednih i organizacijskih sposobnosti, odlučio je pripadajuću novčanu nagradu u iznosu od 5.000 kuna donirati peteročlanoj vukovarskoj obitelji Varga. U lipnju ove godine bojnik Ivan Grgić u Vukovaru proglašen je najboljim polaznikom 27. naraštaja zapovjedno-stožerne škole Blago Zadro. Kao takav ostvario je financijsku nagradu koju nije ostavio za sebe. Novac je nesebično uputio na drugu kudikamo potrebniju adresu. To je postala jedna tradicija najboljih polaznika zapovjedno-stožerne škole da se novčana nagrada uruči obitelji hrvatskih branitelja. To nije bila samo moja gesta, znači to nije samo moj poklon, nego to je dar i od svih polaznika zapovjedno-stožerne škole. Ja to moram istaknuti ovom prilikom. Vrijeme do Šašća idealna je prilika za učiniti dobro djelo. Bojnik Grgić svoju nagradu u iznosu od 5.000 kuna donirao je peteročlanoj vukovarskoj obitelji Varga. Želim zahvaliti gradu Vukovaru i gospodinu Bojniku Grgiću na donaciji, za pomoć. Kakve su čarnosti okolnosti, još mi kolege iz prijašnjeg sustava sam ja radio i baš sam iznenađen i drago mi je. Franjo je hrvatski ratni vojni invalid, umirovljen je 2002. godine. Supruga Snježana ima status njegovatelja i njoj je pripala čast preuzeti donaciju. Baš lijep početak do Šašća. Evo, zahvaljujem se osobno ime i u ime cijele moje obitelji, gospodinu Grgiću, gradu Vukovaru i braniteljima što su nas odabrali. Obitelj Varga je iz Vukovara, Franjo i Snježana, roditelji su troje djece. Sinovi Luka i Ivan su školarci, kći Ana je vrtićke dobi. Najmlađe dijete, a pritome ime Zimica koja zna što želi. Što će tebi mama i tata kupiti od ovih novaca? Kupit će mi čizme. Je li to da staviš, da ti stave nešto Sveti Nikola? Ne, nego čizme za noge. Bravo. Jesi već pronašla čizme za noge? Ne. Aha, pronaći ćeš ih? Da. Pa u ovo današnje vrijeme kad imaš troje djece kao i svima, puno će olakšati. Obitelj Varga samo je jedna u nizu obitelji hrvatskih branitelja koja je ostvarila financijsku pomoć zapovjedno-stožerne škole Blago Zadro. Čak kad sam razgovarao sa gospodinom, on je također nekad bio u vojnoj policiji, znači ja također dolazim iz vojne policije. Evo tu smo otkrili tu poveznicu, znači nije bilo nikakvog planiranja unaprijed što se toga tiče i to mi znači čini još veće zadovoljstvo, znači s obzirom da je kolega iz postrojbe iz koje ja potičem. I za kraj druženja u Vukovaru zajednička fotografija za uspomenu i sjećanje na hvalevrijednu gestu o kojoj obitelj Varga zasigurno nikada nije sanjala.
Dnevnik nastavljamo u duhu božićnog vremena. U Vukovaru su paljenjem prve adventske svijeće i prigodnim programom pod nazivom Vukovar i prijatelji otpočele 22. Vukovarske adventske svečanosti. Organizira ih Gradski muzej Vukovar u suradnji s Hrvatskim domom i Franjevačkim samostanom uz stalnu potporu grada Vukovara, Vukovarsko-srijemske županije i Ministarstva kulture. Vukovarske adventske svečanosti priredbama u duhu tradicijske kulture i sudjelovanjem mnogobrojnih gostujućih i domaćih izvođača svoje građane kroz 4 tjedna adventa uvode u Božić. Paljenju prve adventske svijeće prethodila je već tradicionalna svjetlosna rijeka u ulicama grada. Stotine lampiona obasjale su put od crkve Svetog Filipa i Jakova do dvorca Elc, uvodeći građane u vrijeme Božića, blagdana svjetla, mira i ljubavi. Poruka je uvijek, kako je i red za advent, za ovo predbožićno vrijeme, poruka mira, ljubavi, bliskih odnosa sa obitelji, unutar prijatelja, ali naravno da tu mislimo i na širu zajednicu. S tom je porukom vukovarski gradonačelnik upalio prvu adventsku svijeću i otvorio 22. Vukovarske adventske svečanosti, kojima je tema Vukovar, grad prijateljstva. U večer tradicijske kulture građane su pjesmom uveli članovi Vukovarskog hrvatskog kulturnog glazbenog društva Dunav. Ovo je prilika, dakle, da naši sugrađani evo danas na prvu adventsku nedjelju, dakle, uz zbor društva Dunav budu svi zajedno i da mi damo svoj doprinos ovoj manifestaciji. Dio programa bio je posvećen tradicijskim božićnim običajima. Članovi kulturno-umjetničkog društva Kolo iz Vukovara prikazali su kako se nekada dočekivao Božić. Dolaze mali dječaci koji pohode kuće rodbine prijatelja, kako su to u Slavoni zvali položaj. Oni čestitaju Božić domaćinu, potom se dječaka dariva, a onda se dan provodi u pripremanju. Znači sve se mora spremiti do večernjeg zvona, prije večernjeg zvona je večera. Molimo se, večeramo, jela se posna hrana na badnjak, onda se kitio Bož, što je djecu posebno veselilo i naravno unosila se slama u kuću. Inače, Vukovar je među prvim gradovima u Hrvatskoj organizirao adventske svečanosti i na taj način zapalio svjetlo zajedništva. Jedno zajedničko svjetlo koje smo mi pronijeli prije 22 godine, gore danas u cijeloj Hrvatskoj. Osvjetljeni smo tom svjetlošću i tom ljubavlju i izuzetno nam je drago da uz ove 22. adventske svečanosti možemo govoriti o Vukovaru, o gradu prijateljstva. Božićno-novogodišnji program obasjan svjetlom zajedništva završit će dočekom nove godine i koncertom Žaka Hodeka, a dotad će građani i posjetitelji moći uživati u večerima tradicijske kulture, Božićnom sajmu i klizalištu. A u Božićnom sajmu i klizalištu moći će uživati i Županjci. Ako je suditi prema odazivu, a paljenju prve svijeće odazvao se veliki broj građana, organizatori adventa u Županji mogu biti zadovoljni. Božićne lampice u središtu grada kao i prvu svijeću na adventskom vijencu upalio je županjski gradonačelnik Davor Miličević. Županjcima je poželio da im svjetlost prve adventske svijeće osnaži nadu i iščekivanja te da u vremenu do Šašća pronađu mir i osjete veselje, radost i ljubav. Središte događanja, glavni gradski trg. I prije službenog početka dojmovi građana posebni. Pa dobra organizacija, čini se u redu da će biti zabavno. Što ti se najviše sviđa? Vjekla. Meni se baš sviđa. Jako lijepo. Ocjena je petica, čista, super, baš lijepo da se u Županji nešto ovako događa i lijepo je za nas sve da vidimo nešto novo. A to novo u vrijeme adventa građanima je ponudio grad u sinergiji s gradskim tvrtkama i udrugama. Imamo uistinu bogat kulturni i zabavni program. U ovih mjesec dana prosinca udarni advent što se tiče same glazbe kreće od 20. prosinca, gdje ćemo evo ovdje na glavnom gradskom trgu u Županji imati svaki dan dnevna i večernja događanja za sve naše građane i njihove drage goste. Najavljena su brojna poznata glazbena imena koja će zabavljati Županjce jednako kao što je to učinio prvu večer Damir Keđo. Početak otvorenja označen je izlaskom malenih Županjaca s 4 svijeće. Prvu, koja simbolizira nadu i iščekivanje, upalio je županjski gradonačelnik Davor Miličević. Upalio je i božićno nebo nad Županjom. Mislim da je
ovoliki broj ljudi na trgu dokaz da ipak se neke stvari mijenjaju i da ipak ljudi očekuju da se nešto ponude da bi to mogli koristiti. Ljudi koji su ovdje bi trebali reći da li su zadovoljni. Jesu, bili su, a potvrdili su to pred našom kamerom. Pa ja sam prvi put ovdje u Županji na tom adventu, meni je ovo nešto posebno. Želim poželiti da se dalje ovako nastavi. A da će se nastaviti jednakim intenzitetom uvjereni su svi jer program je bogat događanjima, bilo da je riječ o onim glazbenim ili pak božićnom sajmu. Dakako da su i u Županji osigurali klizalište kojem su se obradovali posebice oni najmlađi i koje je besplatno i dostupno svima. A da je doista bilo posebno, najbolje svjedoči ovaj kadar. Zabilježiti sliku sotvorenja županjskog adventa i objaviti je na društvenim mrežama čini nam se da je uz dobru zabavu bilo neizostavno, a učinili su to, vjerujemo, mnogi. I općina Ivankovo ove je godine paljenjem prve adventske svijeće započela program adventa u općini Ivankovo. U paljenju adventske svijeće sudjelovali su župljani župe rođenja Svetog Ivana Krstitelja. Molitvu je predvodio ivankovački župnik uz zbor mladih Lahor. Atmosferu je u kasnim večernjim satima zagrijao Damir Keđa. I ove godine općina Ivankovo pripremila bogat program adventa. Župljani župe rođenja Svetog Ivana Krstitelja okupili su se u središtu općine kako bi sudjelovali u paljenju prve adventske svijeće, a ovim je činom ujedno i započeo advent u općini Ivankovo. Svjetlo koje simbolizira nadu i iščekivanje. Molitvu je predvodio ivankovački župnik uz zbor mladih Lahor. Advent je vrijeme iščekivanja i čuli smo u današnjoj molitvi da je on već duboko označen u Starom Zavjetu kada su Izraelci iščekivali dolazak Gospodinov. Jer upravo je to smisao adventa. Vrijeme došašća poziva upravo da dođemo k sebi da bi Krist mogao doći k nama, da ostvarimo cilj svoje čežnje, život vječni, rečeno je. Zato nam je itekako potrebno malo dublje razmišljati o adventu, odnosno o vremenu došašća, kada evo iskreno i duboko želimo doživjeti Božić. A nakon svečanog obilježavanja početka adventa, atmosferu je u kasnim večernjim satima zagrijao Damir Keđo. Čarolija Božića u Ivankovu trajat će sve do 5. siječnja iduće godine. Uz čaroliju predbožićnog razdoblja stigli smo do kraja dnevnika. Podsjećamo još koje su to vijesti obilježile dan. Postignut dogovor sindikata i vlade, od sutra je štrajk zaustavljen. Nastavnici i učitelji izborili su se za povećanje koeficijenata. U Otoku obilježena 28. obljetnica pogibije pilota Marka Živkovića i Mirka Vukušića, Tepa Dobraneca, Ante Plazibata i Rade Grive, pripadnika prvog samostalnog zrakoplovnog voda Osijek. Sudionici tradicionalne humanitarne akcije Vukovaru za dar stigli u posjet Vukovaru i Vukovarsko-srijemskoj županiji i ove godine pomoć za najpotrebitije predali Vukovarskom Caritasu. Bojnik Ivan Grgić, dobitnik plakete grada Vukovara za najboljeg polaznika 27. naraštaja zapovjedno-stožerne škole Blago Zadro, nagradu koja mu je pripala, donirao peteročlanoj vukovarskoj obitelji Varga. Diljem Vukovarsko-srijemske županije upaljene prve svijeće na adventskim vijencima. Simboličan početak došašća naše kamere zabilježile u Vukovaru, Županji i Ivankovu. Toliko u dnevniku. Hvala što ste i večeras bili s nama. Ostanite i dalje uz naš program. U nastavku večeri pogledajte emisiju o sportu Fair Play te zabavno glazbenu emisiju Plavi džuboks. Doviđenje.